Poštovani gledaoci, ovo je Federacija danas. Mostar se oprostio od petoro svojih sugrađana stradalih u subotnjoj avionskoj nesreći. Na komemoraciji su se od pilota Ivana Karačića te Armana Hadžiomerovića, Luke Ilane Lovrić, te Muhameda Sipovića oprostili i članovi njihovih porodica i prijatelji te brojni sugrađani koji su i upisom u knjigu žalosti odali počast stradalim u jednoj od najvećih avionskih nesreća u historiji naše zemlje. Pristigli su i brojni telegrami saučešća iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, ali i regije. U Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače tuga i tišina koja se mogla čak i fizički osjetiti. Nitko, ama baš nitko, nije mogao sakriti suze za petoro Mostaraca, od toga troje mališana, ljudskom umu neobjašnjivo zaustavljenih na početku života. O njima su govorili njihovi školske kolege i prijatelji. Vaš odlazak slomio je tisuće srca, nebrojena lica, poput divlje oluje, umiše gorke suze beznađa i očaja. Ali ja znam da ovo nije s Bogom, jer nije konačno. Pitamo se zašto. Zato što je tako moralo biti. Uz podršku porodicama, molim dragog Boga da nam ulije snagu i milost prema drugom koji proživljava najveću ovo svjetsku bol, gubitak najmlađih, najmilijih. Te svibanjske subote Bog je odlučio Ivana pozvati k sebi. I na nama potpuno nerazumljiv način omogućio mu je da sa sobom prema vratima raja povede vojsku najljepših anđela. Za Mostar, ali i za cijelu našu zemlju, subotnja nesreća je ogromna tragedija. Svi mi danas tugujemo za vama. Dragi Luka i Lana, Armane, Muhamede i Ivane, vjerujemo da ste vi otišli u drugi bolji svijet u kome ćemo se ponovno sresti, ali bol je velika. Očevid na mjestu nesreće je završena, u tijeku je vještačenje letjelice. Iz Direkcije za civilno zrakoplovstvo medijima su kazali kako je sportski zrakoplov imao dozvolu za letenje, a servisiran je početkom travnja. Posljednja potvrda o provjeri plovidbenosti izdata je 3. svibnja, ove s rokom važenja do 3. svibnja 2018. godine. Iz Državnog ministarstva prometa i veza apelirali su pak na javnost da ne špekulira o uzrocima nesreće. Ministarstvo raspolaže informacijama. One se u ovom trenutku ne mogu izostaviti u javnost zbog osjetljivosti faze istrage. Sve informacije koje su vama i uvaženoj javnosti dostupne, a nisu stigle iz ministarstva, su čista špekulacija i pretpostavka. Na tri groblja u Mostaru i okolici pokopani su brat i sestra Lana i Luka Lovrić, pilot Ivan Karačić te Arman Hadžiomerović, dok će pokop Muhameda Sipovića biti u četvrtak. Na sjednici predstavničkog doma federalnog parlamenta danas se našlo nekoliko izvještaja te dva zakona. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o osiguranju od odgovornosti za motorna vozila te ostale odredbe o obaveznom osiguranju nisu prošli. Usvojen je nacrt zakona o obrtu i srodnim djelatnostima u federaciji. Sjednica je počela odavanjem počasti tragično stradalim u avionskoj nesreći u Mostaru. Dnevni red jedva je usvojen, a prva tačka koja se ticala izmjena i dopuna zakona o obaveznom osiguranju nije podržana. Prema ovim izmjenama neće se moći desiti da osiguravajuća kuća ne provjeri da li je neko u prethodnoj godini skrivio saobraćajnu nesreću i to mu dodatno ne naplati. Resorna ministrica tvrdi da je rješenje dobro. Sagledana je potreba tih izmjena, ne iz nekog hira i različitih konotacija, kako se želi reći. Pokušaj je bio da se zaštite upravo ljudi koji se osiguravaju, da se zaštite i da budu sigurni kad oni uplate svoje osiguranje. Stranke iz parlamentarne većine tvrde da oni koji su imali zamjerke na ovaj prijedlog nisu najbolje razumjeli rješenja koja se nude. Istina je da je ovaj zakon predvidio da se u dvije faze, u prvoj fazi od 5 godina, a kasnije poslije 3 godine, znači ukupno od 8 godina, potpuno liberaliziraju cijene obaveznog osiguranja motornih vozila, da se dakle premije osiguranja slobodno formiraju i da se čak ukine i regulatorno tijelo. Sve ono što je izrečeno ovdje u sali parlamenta i što je dostavljeno, najvećim dijelom je ugrađeno.
Opozicija je imala niz zamjerke i tvrde da osiguravajuće kuće neće biti u ravnopravnom položaju jer će se pojedine osiguravajuće kuće favorizirati. Zamjerke su bile upućene i na dugo čekanje na naplatu štete. Sad se pojavljuju nekakve izmjene koje u prvoj godini daju odmah ogromne bonuse i da budem iskren, postoje određene kuće za auto osiguranje koje dolaze iz Republike Srpske i na tržištu federacije. Predstavnički dom zasjedaće i sutra, a riječ je o tematskoj sjednici koja će biti posvećena stanju u poljoprivredi. Ovu sjednicu zatražili su zastupnici iz SBB-a, a i danas su se mogli čuti najave da će se možda tražiti smjena resornog ministra Šemsudina Dedića. Predsjedavajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić održao je sastanak s predstavnicima civilnog sektora, pri čemu je istakao da je ovaj sektor najvažniji za demokratske procese i demokratsko društvo. Cilj sastanka bio je postizanje intenzivne saradnje te uključivanje predstavnika civilnog društva u proces evropskih integracija, a zatim i razvijanje saradnje u drugim segmentima. U civilnom društvu zaista postoje izvanredni kapaciteti ljudi koji znaju svoj posao, znaju kako se rješavaju problemi i pitanje je Vijeća ministara da našu ponuđenu ruku partnerstva prihvati, da zaista učestvujemo u svim onim procesima gdje po nadležnostima možemo da učestvujemo. Gradnja mosta preko Save i nastavak radova na izgradnji koridora 5C uz sve radove na izgradnji i obnovi lokalne infrastrukture općinu Odžak ovog proljeća pretvorili su u najveće gradilište u koje će biti uloženo više od 300 miliona konvertibilnih maraka. Radovi na izgradnji mosta na koridoru 5C u Svilaju idu po planu i već se naziru prve konture. Više manje se odvija prema planu, neke stvari idu ispred, neke idu iza, nastojimo korigirati taj plan kako nam dopuštaju druge okolnosti. Ovog proljeća su nastavljeni i radovi na izgradnji koridora 5C, koji bi ove godine trebali biti dovršeni na području općine Odžak. Otprilike krajem 10. mjeseca 2017. godine ovaj dio trase biće završen i asfaltiran. Uz radove na obnovi postradali kuća u poplavi, izgradnju nasipa i deminiranje, izgradnju dva vodocrpilišta i vodovodne mreže, općina će riješiti gorući problem stanovništva. Gorući problem mještana Vrbovica, Potočana i Joša je bio je taj da nisu imali dostupnu tekuću vodu u svojim domovima, a tako reći ležali su na izvorištu vode i ovim projektom rješava se taj problem. Završetak gradnje mosta planiran je za kraj ljeta sljedeće godine, a dovršetak koridora i svi drugi radovi na području općine ove godine. S pratećim infrastrukturom bit će uloženo više od 300 miliona konvertibilnih maraka. Mi već vidimo kako su radovi u tijeku i kako se sve više zahuktavaju, da se tu sve više upošljava i domaće radne snage i radne snage i van granica naše općine. Sama izgradnja je već poboljšala stanje na ovom dijelu Posavine, koja je zahvaćena masovnim iseljavanjem. Hoće li ovo ulaganje to zaustaviti najviše ovisi o svijesti sami Odžačana. Kažem, to sam optimista, a sad ima i ona druga mogućnost koju sam jednom prilikom rekao, u slučaju da mi ne iskoristimo ovu našu prednost, nama će autocesta biti cesta samo da nas ljudi brže prođu. Ovo je u istinu velika prilika da se ovaj dio Posavine i ova općina okrene svom najvećem resursu obnovi poljoprivrede i proizvodnji zdrave hrane. Nakon zajedničke inicijative za stavljanje u promet unske pruge, koju su prošle sedmice uputili resorni ministri prometa naše zemlje i susjedne Hrvatske, Vijeću ministara Bosne i Hercegovine i Hrvatskoj vladi očekuje se formiranje zajedničke radne grupe te osposobljavanje južnog kraka pruge na dionici Bihać-Knin. Više o tome će kolegica Ida Štilića. Ida, izvoli. Dobar dan i lijep pozdrav iz Bihaća. Uskoro bi trebala biti pokrenuta ponovno unska pruga. Naša ekipa je ispitala kako bi to utjecalo i na turizam i na privredu u ovom kraju. Pogledajmo prilog. Do rata sa unskom prugom na godišnjoj razini prevozilo oko 4 milijuna tona robe te oko 1,5 milijuna putnika, što samo po sebi dovoljno govori o značaju ove željezničke veze ne samo za Unsko-Sanski kanton, nego i čitavu regiju. Kad bi se ovog trenutka stavio u funkciju južni krak te pruge, zajamčenih bi bilo već u startu bar 25% prijeratnih brojki. Istaknuto je tijekom nedavnog susreta gospodarstvenika i predstavnika Hrvatskih luka u Zadru, na koji su pozvani bili i predstavnici Željeznica Federacije BiH.
Ono što su i predstavnici luka Šibenik, Zadar i Split tamo istakli jeste da je godišnji promet roba u tim lukama 3 miliona i 800.000 tona roba. E sad ako uzmete samo da se 10% usmjeri na unsku prugu, a što je i logično i prirodno je da se usmjeri teret kao kraćim pravcem, to izlazi cirka 400.000 tona. K tomu oko pola milijuna rude godišnje se izvozi iz ovog dijela BiH. Znači ima ova pruga perspektivu, pogotovo ako se uzme i da može naći svoje mjesto u konceptu intermodalnog prometa kao prioritet prometne politike Europske unije. I smatram da će otvaranje ovoga pravca svima biti od koristi. Ponovno uključivanje unske pruge u međunarodnu mrežu prometnica s nestrpljenjem očekuju i svi oni čija je djelatnost makar i dijelom vezana uz turizam. Povratak unske pruge bi značio i povratak, odnosno povezivanje sa Jadranskim morem, posebno sa Zadrom, Splitom i Šibenikom, ali u ovom slučaju kada govorimo o zaštićenim područjima, to je povezivanje nacionalnih parkova u regiji, odnosno Nacionalnog parka Una sa Nacionalnim parkom Krka i Nacionalnim parkom Paklenica. U prvoj fazi južni bijeg krakunske pruge bio osposobljen samo za dizel vuču, a elektrifikacija cijele unske pruge, dakle i dionice Martin Brod Knin i dionice Bosanski Novi Bihać, značila bi u dogledno vrijeme i dolazak talgo vlakova, odnosno jeftiniju i udobniju varijantu putovanja za sve one koji se iz ovog dijela BiH odluče bilo na more, bilo put Sarajeva. A najavljeno je kako će radovi na takozvanoj boračkoj zgradi u Bihaću biti nastavljeni. Od ukupno 280.000 maraka, koliko je planirano u budžetu Unsko-sanskog kantona za 2017. godinu, gradska uprava Bihać uplatila je 135.000. Prošlo je 8 godina od potpisivanja ugovora i početka izgradnje boračke zgrade. Obećanja, kontroverze, tužbe, prijave, prebacivanja odgovornosti sa lokalne na kantonalnu vlast i obrnuto, negativno su se odrazili na borce. Ugovorom je bilo precizirano da će borci sa porodicama se useliti za godinu dana, ali izigrani su. Oni, pored kredita za stan u boračkoj zgradi, plaćaju i kirije kao podstanari. Obećani i plaćeni krov nad glavom čekaju skoro deceniju. Amina za danas toliko iz Krajine. Lijep pozdrav i doviđenja. Hvala i doviđenja. U Livnu je na godišnjoj izvještajnoj skupštini proslavljena 10. godišnjica formiranja prvog kluba Međunarodne policijske asocijacije u Bosni i Hercegovini, IPA kluba Kantona 10. Bio je to početak utemeljenja Međunarodne strukovne organizacije policajaca u našoj zemlji IPA sekcije Bosne i Hercegovine. Međunarodna policijska asocijacija u Bosnu i Hercegovinu je ušla na mala vrata, preko graničnog prijelaza Strmica na području Bosanskog Grahova. Radio sam na granici, tako sam upoznao kolege iz granične policije BiH. Objasnili smo im šta je IPA, ljudi su se učlanili i onda smo krenuli u razgovore kako formirati klub. Bilo je to 19. listopada 2007. a predsjednik prvog IPA kluba u našoj zemlji, kluba Županije 10, bio je sadašnji predsjednik IPA sekcije Bosne i Hercegovine. Danas je to već respektabilna policijska strukovna organizacija sa 12 regionalnih klubova. Ovu godinu smo završili sa 1652 člana. Vrlo važno je napomenuti da svaki član IPA u Bosni i Hercegovini je član IPA u cijelom svijetu. Znači 64 zemlje svijeta i preko 400.000 članova koji se druže, razmjenjuju iskustva, putuju. Sa 25 godina postojanja, slovenačka sekcija je najstarija na prostorima bivše Jugoslavije i trenutno ima 8.000 članova. Znači, uvijek kad dolazimo, nas nije briga o politici, ništa, mi smo prijatelji, mi smo policajci, svi imamo iste probleme, ili je to na severu ili na jugu, i ovako ide i IPA. Uz razmjenu iskustava i usavršavanje, IPA pomaže svojim članovima i njihovim obiteljima kada se nađu u problemu ili krizi, te tako i dijelom potvrđuje osnovno geslo te Međunarodne policijske asocijacije koja na esperanto jeziku glasi Servo per amikeko, služiti kroz prijateljstvo. Oko 2 miliona ljudi bosansko-hercegovačkog porijekla živi u više od 50 zemalja svijeta. Znanje i vještine koje su stekli i primjenjuju u inostranstvu, kao i njihovi kontakti, mogu biti veoma korisni za razvoj domovine. Švicarska je, prepoznavši potencijal bosansko-hercegovačke dijaspore, za tu namjenu izdvojila 5 miliona dolara. A zajedno sa UNDP-om, IOM-om i Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine realizovat će projekat Dijaspora za razvoj.
Projekt je usmjeren na povezivanje bosansko-hercegovačke dijaspore sa domovinom. Najvažnije je, kažu, stvoriti ambijent u kojem će se iseljeništvo osjećati dobrodošlo da investira. Osim izrade državne strategije za saradnju sa dijasporom, planirano je otvaranje predstavništava u Austriji i Njemačkoj, po uzoru na već otvoreno u Švicarskoj. We believe that there is a huge potential. Uvjereni smo da postoji ogroman potencijal da se ovi ljudi vrate i investiraju u Bosnu i Hercegovinu, otvore nova radna mjesta, prenesu znanja i vještine koje su godinama skupljali u inostranstvu i vrlo konkretno pomognu svojoj zemlji porijekla. Osim sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice, predviđeno je da dijaspora direktno sarađuje sa 15 lokalnih samouprava. Dijaspora će biti ugrađena u lokalne razvojne planove općina, a isto tako uradit će se i investicioni programi za dijasporu. Isti projekt se provodi u Albaniji, a u Moldaviji je završen prošle godine. Oni imaju znanje, mreže i kontakte. Oni mogu zagovarati i promovisati BiH u inostranstvu i cilj je osloboditi potencijal dijaspore da bi mogli pomoći Bosni i Hercegovini. Procjena rezultata projekta koji će biti implementiran 4 godine je 300 novih radnih mjesta i stručno usavršavanje u 30 kompanija. Za razliku od brojnih mladih ljudi koji nakon sticanja fakultetske diplome godinama uzaludno čekaju posao, 27-godišnja Amra Hurić iz bugojanskog naselja Vesela odlučila je radno mjesto osigurati pred kućnim vratima. Ova diplomirana agronomkinja sa svojom porodicom danas na 2000 kvadratnih metara proizvodi cvijeće, rasadi i povrće. Ova mlada žena, uspješna košarkašica na nagovor oca umjesto fakulteta sporta, završila je agronomiju, a stečenim znanjem osigurala je radno mjesto u ovom malom raju i nije se pokajala. Porodična tradicija uzgoju cvijeća započeta skromnim sredstvima u malom plasteniku osigurala je početni kapital, potom i proširenje i izgradnju savremenih plastenika za proizvodnju cvijeća i povrća tokom cijele godine. Ima truda, ima ulaganja, odricanja, svega, ali zadovoljna sam. Sama sam, hajmo reći, svoj gazda, radim koliko mogu, ali za svoj trud i isplatim se, vidim ono svoj uspjeh, vidim također i kroz neku ljubav koju osjećam prema cvijeću, ja sam ispunjena. Nakon samo nekoliko godina u poslu u kojem su još 4 člana njene porodice, odlasci na pijace su se prorijedili jer najveći dio proizvodnje, kaže, prodaju praktično u plastenicima. Ne krije zadovoljstvo činjenicu da im cvijeće i povrće osigurava solidnu godišnju plaću. Stoga nimalo ne čudi što će njenim stopama i mlađa sestra, koja je ustečeno praktično znanje u plastenicima, ove godine upisuje agronomiju. Ja sam ovdje što se kaže od malih nogu. Radim cijelo vrijeme i upućena sam baš i sestra također sa mnom radi. I dok s ljubavlju objašnjava da ovaj posao nema radnog vremena, Amra svojim vršnjacima koji imaju dilemu da li otići ili ostati u ovoj zemlji, poručuje. Sa istim količinom rada koji se radi van granice, da se radi kod nas, imali bismo iste prihode. Znači, da li smo mi negdje na zapadu ili da li smo mi u Bosni i Hercegovini, ako radimo i trudimo se, ostvarit ćemo iste ciljeve. Potvrđeno je prisustvo teških metala u zemljištu i biljkama na području Zenice. Detaljnije će kolege u Zenici, Mujesira, izvoli. Dobar dan, želimo iz Zenice. Ono na što su proteklih godina ekolozi u Zenici upozoravali, sada je i potvrđeno. Zemljište i biljke u prigradskoj zoni Zenice kontaminirani su teškim metalima koji mogu imati dalekosežne posljedice na zdravlje čovjeka. Navedeno je u izvještaju 5-godišnjeg monitoringa Federalnog zavoda za agropedologiju i Federalnog zavoda za poljoprivredu. Gradskim vijećnicima je prezentovan izvještaj o 5-godišnjem monitoringu ostataka teških metala i pesticida u biljkama i mlijeku. Stanje u užoj gradskoj zoni je alarmantno. Pronađeni su ostaci olova i kadmija. Mi smo predložili da se izvrši, da se poljoprivredna proizvodnja u ovom užem gradskom jezgru može poduzimati samo u plastičnom i stakleničkom uslovima, s tim da se izvrši remedijacija tog područja plastenika. To praktično znači dekontaminacija onečišćenog okoliša. Ostaci teških metala i pesticida naročito su pronađeni u koprivi, lisnatom povrću poput zelene salate, špinata, repe i sl. Iz nadležnih zavoda izdate su preporuke i mjere koje bi u narednom periodu trebale biti poduzete. Mi smo predložili da se u narednom periodu napravi akcioni planovi gdje će se tačno znati ko su nosioci mjera, koje su im obaveze, koja sredstva treba uložiti i naravno sankcije u smislu nepoduzimanja adekvatnih mjera koje su predložene u ovom akcionom planu.
Pozitivno je to što Zenica ima konkretne, iako ne optimistične rezultate, zahvaljujući prije svega pritisku ekoloških udruženja i vijećnika iz prošlog saziva. Bilo bi idealno da su gospoda predložili konkretne mjere u smislu da se odredile teritorije, dakle lokaliteti na kojima je bukvalno trebalo zabraniti bavljenje određenim djelatnostima, promijeniti namjenu tog zemljišta iz poljoprivrednog u građevinsku. Zenica je jedini grad ili općina na području Federacije Bosne i Hercegovine koja je prepoznala važnost monitoringa o zagađenosti tla, iako je prema mišljenju stručnjaka u nekim općinama Tuzlanskog kantona stanje još gore. I to bi bilo sve iz Zenice. Doviđenja. Jesira, hvala i doviđenja. Sarajevski otvoreni centar objavio je godišnji izvještaj o stanju ljudskih prava LGBT osoba u Bosni i Hercegovini. Ovo je jedini izvještaj koji izdaje neka organizacija civilnog društva u Bosni i Hercegovini i na sveobuhvatan način daje prikaz ljudskih prava LGBT osoba u svim oblastima života. Istaknuto je da je u 2016. godini došlo do izmjena i dopuna zakona o zabrani diskriminacije, ali da postoji tendencija povećanja stope nasilja u školama i porodicama zbog seksualne orijentacije i rodnog identiteta. I sada na vrlo eksplicitan način uključuju seksualnu orijentaciju, rodni identitet i seksualne karakteristike, dakle pružaju eksplicitnu zaštitu za LGBT osobe od diskriminacije u svim oblastima života. Dokumentovali smo nekih 20 slučajeva zločina iz mržnje u 2016. i 12 u 2017. Međutim, od ovih 12, 5 slučajeva je slučajeva nasilja u porodici u kojoj se dešavalo da su dakle najbliži srodnici, majke, očevi, sestre i braća, u stvari upravo ti koji su fizički napadali osobe, zatvarala ili oduzmali im slobodu kretanja i prisilno ih dakle vodili na liječenje zbog njihove seksualne orijentacije, rodnog identiteta. Košarkaški savez Bosne i Hercegovine nalazi se pred stečajem i ukoliko se u narednih 7 dana situacija ne promijeni, čelnici ovog saveza stavit će ključ u bravu i zaključati savez. Dug saveza u ovom trenutku iznosi 2,4 miliona maraka i bez pomoći državnih institucija nemoguće je dalje funkcionisanje. Ukoliko u narednih 7 dana, nakon našeg zahtjeva, apela i službenog poziva, ne dobijemo nikakav odgovor od onih koji su nadležni u ovoj državi za ova pitanja, Košarkaški savez Bosne i Hercegovine treba biti i ova njegova struktura realna i reći da zbog grijehova pojedinaca iz prošlosti mi ne možemo nastaviti dalje i da ćemo kancelariju Košarkaškog saveza zaključati. 17. maja 1992. godine osnovan je Sarajevski ratni teatar. Bio je to čin hrabrosti umjetnika i građana koji su zajedno bili akteri duhovnog otpora agresiji i nametnutom zlu tokom 44 mjeseca duge opsade glavnog bosansko-hercegovačkog grada. Manifestacijom kako tad, tako i sad, Sartar obilježava 25 godina postojanja. Hvala vam što ste nam pomogli da ne poludimo. Poznata je rečenica Sarajke upućena umjetnicima koji su svojim predstavama u opkoljenom gradu publici vraćali povjerenje u dostojanstvo čovjeka. O toj tananoj vezi učesnika i svjedoka katarzičnog teatarskog čina govorit će dokumentarac Sklonište, nastao na osnovu istoimene premijere odigrane septembra 1992. na skriveno mjesto od granata. Biće to kruna kompletne manifestacije pod nazivom Kako tada, tako i sada. Mi smo ga napravili da ostane. Znači da za 25 godina nekom ako padne na pamet da to sve uzme, izvuče iz neke arhive, da može imati koristi od toga. Znači nismo, sve su stvari koje će ostati za buduće generacije koje će oni možda iskoristiti. Kako je tada Sarajevski ratni teatar bio neki, neki simbol, može se reći, borbe protiv agresije, zla, bezumlja, fašizma. U današnje vrijeme Sarajevski ratni teatar je ostao isto tako jedan svjetionik u borbi protiv svake vrste gluposti, neobrazovanja, primitivizma, predrasuda, etiketiranja. Program manifestacije obilježit će i praizvedba radiodrame Hazreti Fatima, koju je režirao Mirale Movčina prema tekstu vrsnog pisca, dramatičara i jednog od Sartrovih osnivača Safeta Plakala. O glumačkoj ekspresiji svjedočit će prigodna izložba fotografija, a pripremljen je i specijalni broj časopisa koji na najbolji mogući način razotkriva umjetnički background kuće koja je bila i ostala jedno od kulturnih čuda Sarajeva. I za kraj pogledajte kakvo nas to vrijeme očekuje narednih dana.
Sutra u Bosni jutro umjereno do pretežno oblačno, u ostatku dana sunčano uz malu do umjereno na oblaku. U Bosni su mogući povremeni i slabi lokalni pljuskovi, u Hercegovini sunčano. Jutarnja temperatura od 8 do 13, a na jugu od 13 do 17 stepeni Celzijevih. Dnevna od 17 do 23, na jugu zemlje od 24 do 28 stepeni Celzijevih. U četvrtak sunčano vrijeme, u petak sunčano uz malu oblačnost. Poštovani gledaoci, toliko u Federaciji danas. Vama hvala na pažnji i doviđenja.